Bez znanja nema razvoja i napretka društva. Znanje je moć i svaka kap znanja dobro će doći. Uz profesora doktora Dalibora Para, kap znanja svakog četvrtka u 16 sati jasno i efektno progovara o STEM područjima. Budite uz nas i slušajte kap znanja, obogatite svoje spoznaje i naučite njima upravljati. Kap znanja i dr. Dalibor Par svakog četvrtka u 16 sati u programu Radio Samobora. Emisiju sufinancira Fond za pluralizam elektroničkih medija. Evo, poštovani slušatelji Radio Samobora, naša današnja gošća nam je ponovo docentica doktorica znanosti Iva Dasović sa Grafičkog odsjeka PMF-a. Ovaj put je jedna tema koju malo povlačimo i kroz neke od prošlih emisija, a to je malo promišljanje o tome kako unaprijediti obrazovanje na nižim razinama od naše fakultetske razine gdje oboje radimo, dakle u školama, osnovnim srednjim školama pa i u vrtićima, na način da se možda i suvremena područja i teme današnje znanosti i tehnologije još puno ranije nego što se dođe do samih sveučilišnih studija približi učenicima. Kolegica Dasović inače se bavi puno sa popularizacijom znanosti, pa vjerujem da može tu neke dodatne ideje reći u ovom području. Pa dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Pa zašto uopće mi pričamo danas sve više o popularizaciji znanosti? S druge strane imamo neke odjeke iz škola gdje učenici nekako kažu da to im nije prenapeta što uče u školi, premda su izuzetno po meni uzbudljive te teme iz raznih područja i prirodoslovlja pa i društvenih područja, a oni ih tako ne percipiraju. U čemu je problem? Teško pitanje. Pa mislim da smo danas nekako kao društvo naviknuli, živimo dakle u visokotehnološkom dobu gdje nam je sve na klik, jer ne moramo sami previše istraživati, nego nešto upišemo u mobitel, tražilic nam nešto odgovori, sad imamo različite ove modalne više jezične modele, ChatGPT i slično i sve nam je nekako na dohvat ruke i to možda nam nekakvu znatiželju malo je to manje, ali mislim da se često znanost zapravo ne razumije se što je zapravo znanost. Ne razumije se da je znanost jednim velikim dijelom kao neka igra. Mi imamo znanje neko i mi znanstvenici pokušavamo pomaknuti granice tog znanja i zato moramo biti znatiželjni, moramo malo biti onako zaigrani, jer mi ne znamo, mi možemo pretpostaviti koji ćemo mi rezultat dobiti kad idemo istraživati nešto nepoznato, ali to može ispati nešto posve drugo. Moramo biti svjesni da mislim da ljudi nas nekako jako ozbiljno doživljavaju, a da smo mi kad razmišljamo s mnogim kolegama da smo zapravo dosta ovako zaigrani, mislim ima tu ozbiljnosti. I moramo biti jako kreativni. Često se obično znanstvenici ne percipiraju kao kreativne osobe, ali kad morate smisliti nešto novo, mislim da je tu jedna velika doza kreacije i da to možda treba na neki način prebaciti na dakle djeci i mladima, da tu imamo nekakvu, da je tu važna i ta nekakva igra i da je u redu pogriješiti i da je potrebno zapravo istraživati. Što ako? Ajmo napraviti nekakav eksperiment i mislim da bi pokusi puno pomogli u nastavi. Ja sam, imam već 20 i više godina da sam ja bila u školi i mi nismo imali tako puno pokusa. Tako da i treba zapravo s time ići, ja mislim, što mlađoj publici. Već od vrtića krenuti s time i prilagoditi. Ne možemo i možda sve prilagoditi, ali neke stvari ipak možemo to prilagoditi i zapravo pokazati to na jedan živahniji možda način, da mi nismo strogi znanstvenici u nekim kutama ili slično. Iz mog iskustva nije lagano teške koncepte, kao zapravo potrese, ja sam seizmolog, uvijek pojednostaviti vjerno da svi to razumiju.
Da, ja mislim da I treba puno iskustva. Tu zapravo dolazimo do temeljne činjenice da zapravo tu bi trebala biti uloga znanstvenika koji duboko poznaju neku tematiku da pomognu ljudima koji su u tim razinama obrazovnog sustava već od odgajatelja u vrtićima, učitelja u nižim razredima škole do predmetnih nastavnika u višim razredima, da im se prilagode ti materijali možda koji su aktualni, znanstveni i tehnološki na razinu da ih oni mogu puno lakše implementirati. Jer vjerujem da mnogi jednostavno ne stignu pratiti, imati uvid u to čime se znanost danas bavi, tako u sve obaveze koje imaju. Ne stignemo ni mi pratiti što se sve u znanosti događa. Tako da evo ja baš imam jednu diplomanticu sa nastavničkog smjera fizike gdje u okviru njezinog diplomskog rada pokušamo razviti nekakve najvažnije koncepte koje bismo ponudili onda kao ajmo reći nekakav gotovi sadržaj nastavnicima što u osnovnoj što u srednjoj školi sa nekakvim pokusima koje bi mogli zapravo ubaciti, ne treba nekakav novi kurikul ili kurikulum kako god se zove, nego je dovoljno recimo u nekakve možemo o potresima pričati kad govorimo o elastičnoj sili, kad govorimo o valovima i onda da to bude ko nekakav dodatni sadržaj koji nastavnik ima gotov materijal, može sam pripremiti za nastavu. A druga stvar recimo za geofiziku, što je problem, nas nema u školama u redovitom programu, jest da nas je vrlo, vrlo malo u programu fizike i to više kao onaj dodatni sadržaj ako želite znati više, već smo više u geografiji. I to djeca ne percipiraju, onda to percipiraju kroz geografiju, a ne kroz geofiziku i to nam je isto mali onda problem. Da, kada promišljamo o važnim temama koje treba prezentirati uvesti djeci, možda se ne treba previše ograničiti time što piše u kurikulumu i onda reći nema mjesta kada ćemo to prezentirati. Naime, danas i u svijetu postoje i niz različitih pristupa i formata pored redovitog tog obrazovanja koji omogućavaju onda ipak djeci da dobe uvid i u aktualne teme današnje znanosti i tehnologije. Pa koji su to sve mogući formati što mi možemo onda pružiti učenicima, pa izvan redovite nastave, a da im približimo određena područja. Naime, pokazuje se živim u svijetu već 20 godina pokazuju da što ranije djeci treba prezentirati sve bitne teme koje danas postoje. Naravno, ne može se sve ući na istu dubinu, ali barem da dobe informaciju, mali doticaj s tim temama, da dobe neki početni poticaj za to. Pa koji bi to mogli biti pristupi i šta bi sugerirali, recimo, evo, stavimo se u perspektivu jednog učitelja razredne nastave ili predmetnog nastavnika, na primjer fizike, kemije, kako on može pomoći djeci izvan svoje redovite nastave da ih upozna s tim tematikom? Pa danas postoji jako puno i potiču se zapravo kroz različite udruge koje promoviraju prvenstveno STEM. Dakle, to je između ostalog prirodoslovlje i matematiku, različite znači izvannastavne aktivnosti koje možda ne moraju biti u potpunosti izvannastavne i u potpunosti izvan škole, nego ih se može nekako ugraditi u nekakve okvire unutar škole, pa recimo danas pogotovo u mnogim školama postoji onaj dnevni boravak nakon nastave, možda se tu može nešto organizirati. Mi sami isto sudjelujemo, posjećujemo škole. Ili mi dolazimo školama održati ili radionicu ili nekako popularno predavanje, ovisno koji je tip, kako se dogovorimo. Imamo i naše studente koji djeluju kroz studentsku sekciju Hrvatskog meteorološkog društva koji upravo idu najmlađima raditi radionice. A možda se može doći recimo napraviti jedan izlet, pa se doći posjetiti nas na PMF-u. Geofiziku, fiziku, ne bi bilo prvi put. Mi rado primamo tako organizirane posjete i onda mi svašta njima nešto priredimo, ovisno o uzrastu, da li nekako kratko popularno predavanje, da nije predugo i predosadno.
pokažemo im kako mi mjerimo stvari, napravimo pokuse i slično. Postoji i programi, recimo kod nas na fakultetu za starije, sa 15. gimnazijom smo recimo uspostavili program zadnje 2 godine mentoriranja, gdje su uspješni učenici dobili mentora na temu koja ih zanima i onda su radili nekakve seminarske radove, istraživali nešto. Znači postoji dosta mogućnosti. Mislim da je jedan dobar način zapravo da mi budemo train the trainer. Znači da mi sa fakulteta se angažiramo i napravimo nekakve programe za učitelje, da li razredne nastave ili stručne, i da mi njima pokažemo nešto što bi oni mogli provesti u svojim školama, da li kao redoviti program ili kao nekakav izborni program. Tako da postoji puno načina, treba naći zapravo kome što odgovara i kako ima nekakve afinitete. Evo sad nakon kratke pauze ćemo malo još pogledati neke konkretne primjere, recimo da čisto za slušatelji znaju čime se, koji su sadržaji takvih programa. 9933 Evo, poštovani slušatelji, Radio Samobora, naša gošća je docentica Iva Dasović sa Geofizičkog odsjeka PMF-a. Pričamo o aspektima suvremenog obrazovanja, posebice o popularizaciji znanosti koje bi trebalo u puno većoj mjeri uključiti i u formalni sustav, ali možemo reći to i u neformalni sustav. Zapravo u školama smo i već spomenuli da postoji mogućnosti izvan nastavnih aktivnosti. Ja vjerujem ako će se dalje nastaviti strategije produljenog boravka u školama, tu će se otvoriti, već se i sada otvara jedan veliki prostor da se ovakvi sadržaji koji se dotiču najaktualnijih tema današnje znanosti približe učenicima. Pa što bi recimo naveli kao primjere recimo konkretnih aktivnosti koje učenici mogu doživjeti. Možemo recimo krenuti od jednog formata, na primjer koji imamo već niz godina na Prirodoslovnom matematičkom fakultetu, to je naš otvoreni dan, a postoji otvoreni dani i drugih ustanova. Zašto recimo ovakav jednokratni posjet ustanovi može ostaviti možda i veliki učinak na djecu, pa možda nekoga i taj jednokratni posjet usmjeriti prema nekoj karijeri? Tako je, mi već jako dugo organiziramo dan i noć na PMF-u koji je izrastao iz otvorenih dana pojedinačnih odsjeka i tome se svi zapravo veselimo, puno kolega u tome sudjeluje i ono što mislim da je važno, studenti u tome sudjeluju, jer to je za njih važno kada oni moraju nešto objasniti, onda oni to moraju dodatno naučiti. Tako da tamo se dakle može vidjeti različita popularna predavanja, mnoge demonstracije pokusa. Ono što je važno, često puta su ti pokusi interaktivni, odnosno omogućuju djeci i mladima, ali zašto ne i nekakvim starijim, mi kažemo da smo obično od vrlo malih pa do naših umirovljenika, svi su dobrodošli, da sami nešto isprobaju. Mislim da je najviše kad neko može sam nešto dodirnuti, pokrenuti, da ga to više angažira i stvara tu nekakvu pozitivne osjećaje koje su zapravo vrlo važni. Postoje od naših susjeda, ove godine smo bili zajedno sa Institutom Ruđer Bošković, Institutom za fiziku, dakle to su nekakvi jako lijepi događaji i to je nešto što evo, ja ako se ne varam 17.4. je dan za dan i noć na PMF-u sljedeće godine. Obično ga rano najavimo i javimo nastavnicima tako da ga znaju možda staviti u svoj program za sljedeću godinu, da nas mogu posjetiti. Ali mnoge naše odsjeke se zapravo može posjetiti organizirano izvan tog dana i mislim da je to važno. Već sam spomenula da mi na geofizičkom odsjeku primamo organizirane posjete, to je program od nekih sat do sat i pol, ovisno koliko se ima vremena i svašta tu nešto pokažemo u dogovoru s nastavnicima, jel tako? Tako da
to je važno. Ono što se recimo meni koji jedan koncept zapravo dosta isto se vidio, ove godine sam sudjelovala u znanosti u prolazu koje je organizirala udruga Penkala, sad su zasebna udruga koja se održava obično oko Međunarodnog dana žena i gdje su znanstvenice izašle na trgove. Nekad je to bio Cvjetni trg, mi smo ove godine bili na trgu Bana Josipa Jelačića u Zagrebu, gdje onda ne očekujemo da netko dođe k nama, nek smo mi došli k njima. I svatko je mogao doći i postaviti pitanje. Ali ono što moram istaknuti da je to zapravo, da bi to bilo uspješno, mi moramo imati zapravo iskusne ljude i ljudi koji dobro razumiju temu. Kažem, najlakše je pričati na nekakvom visokom stručnom nivou. Što hoćete više pojednostaviti, to zapravo vi morate biti sigurni sam sa sobom da to razumijete i uvijek paziti da se obraćate publici. Mislim da bismo mi na fakultetu trebali ići, kao što sam spomenula, edukaciji nastavnika koji žele nešto napraviti, da ih mi u nekim temama educiramo, oni će se tu onda na neki način uhvatiti i onda možemo očekivati možda i nekakvu lančanu reakciju, da će onda oni nama dovoditi učenike, da će nas zvati u svoje škole, podrška i suradnja akademske zajednice sa udrugama koje provode STEM, jer mi imamo zapravo puno posla od naše vlastite nastave znanosti i svega, tako da nemamo uvijek vremena, ali to bi nam moglo biti važno, da mi educiramo druge kako da to rade. Da, ja bih istaknuo ovako gledajući opet iz perspektive nastavnika tu u samoborskom području i šire, da postoji zapravo dosta mogućnosti različitih oblika STEM obrazovanja, odnosno sudjelovanja u različitim tipovima aktivnosti. Istaknuo bi da je Ministarstvo znanosti, obrazovanja i mladih i financira upravo projekte vezane uz popularizaciju znanosti koje izvode udruge u kojima su uglavnom znanstvenici se nalaze u tim udrugama. I često u partnerstvu sa fakultetima. Partnerstvu sa fakultetima, znači toga ima, više bi ovaj dio htjeli potaknuti više i nastavnike, pa možda i ravnatelje škola, da i sa te strane škola dođe više inicijative da se želi sudjelovati u takvim programima. Jer neki puta moje iskustvo da kako ovisi o situaciji, ali neki puta treba malo i nagovarati škole da sudjeluju u programu i da bude obrnuto da se škole otimaju za te kvalitetne programe. Tako je. Mi smo isto, ne bi bilo prvi put da smo išli u nekakve škole raditi, recimo sa gimnazijom Josipa Slavenskog u Čakovcu, koji su nas pozvali da dođemo k njima i dogovorili da ćemo i ponovno doći sa drugim temama. Recimo srednja škola Bernardina Frankopana u Ogulinu koja nas je zvala prije nekoliko godina. Dakle, i bili smo u Sinju. Dakle, nađemo način kako doći negdje sa programom koji odgovara, ali treba tu malo, treba možda naći se neki profesor koji je malo zainteresiran, pa ako možda ravnatelj nije, pa će ga on malo pogurati, ili neki ravnatelj, ali mislim da je to jako zgodno i da to obogaćuje, pogotovo ovo što zovemo teške predmete. Mi djecu počnemo strašiti, matematika je strašna, a vidjet ćeš ti kad dobiješ fiziku u 7. razredu, radimo bauk od toga, a to je sve kao i ostalo. Treba se jednostavno sjest, naučiti i ako možemo pomoći da se to malo onako pokaže u jednom mekšem tonu, na malo drugačiji način, mislim da će više privući ljude. Ne moraju čak ni oni postati fizičari, geofizičari, matematičari, ali da su senzibilizirani za to koliko je to zapravo važno za naše društvo. Slažem se, pa to pokazuje, evo i u doba korone se pokazalo da mnogi ljudi odrasli ne razumiju u osnovi ni kako znanost funkcionira i možda nisu uopće upoznati da postoje određena područja i to je onda možda jako važno da se već u ranoj dobi upozna sa tim područjem. U konačnici to odrasli ljudi koliko god područja i studije završe, on će donositi odluke, neke političke, stručne i tako dalje.
tako da to je možda važno za društvo upoznati. Tim više što kad govorimo o geofizici šire, danas su izuzetno važne teme, globalno važne, vezano uz klimatske promjene i nove izvore energije, dakle gdje će treba donositi važne i teške odluke i bitno nam je zapravo da i većina stanovništva bude dobro informirana o tim temama, a i da ih se više odlučuje za ova područja, jer pokazuje se na razini Europske unije da se premalo djece odlučuje za STEM područja, a vjerojatno zato što im nismo uopće dovoljno otvorili oči koliko su to i zanimljiva i važna područja, i zanimljive karijere. Ja bi se dodala da se nas, ono što sam spomenula, da nas doživljava kao mi smo teški, kao to je teško. Ali evo moje iskustvo recimo iz osnovne škole, ja sam išla na natjecanja i ja sam bila čudna jer sam odlučila, ne znam, svaki dan posvetiti sat, dva da bi se pripremila za natjecanje iz fizike, matematike, kemije i čega li već. Ali s druge strane nije čudno ako dijete svaki dan ide na trening na nogomet ili neki drugi sport. I to je super i cool, a ovako si malo čudan. Znanost i svi ovi naše discipline i područja su isto tako. To se može naučiti, samo trebaš uložiti malo truda. Što više truda uložiš, ok, nekom će ići sporije, nekom brže, neko ima talent. Talent će pomoći, talent nije garancija uspjeha. Tako da, a što se tiče, ne razumijemo baš kako znanost funkcionira. Ljudi znanost doživljavaju kao nešto konačno. Ne, znanost nije konačna. Mi stalno istražujemo nešto što danas smatramo da je ok i da je točno. Sutra se može pokazati da mi to moramo možda odbaciti ili malo promijeniti. To nije poraz znanosti, to je napredak znanosti. Tako da moramo tu raditi. A što se tiče same geofizike, da, klimatske promjene, imamo mnogo ljudi koji kod nas ih negiraju, ali evo, meni je profesor Grizogono kad sam bila studentica rekao da mi u našim, na predavanju, da mi u našim geografskim širinama možemo u buduće očekivati duža sušna razdoblja, duže vrućine, nakon čega će slijediti ekstremne oborine. To je bilo 2005. ili 2006. godine. Mi to živimo. Ja gledam kroz vrijeme da je to zaista tako. Kad ste imali, recimo, lipanj ovako vruć, kao i ove godine. Znači, mi to živimo, a mi se tome moramo prilagoditi. Neće se zemlja nama prilagoditi. Izvori energije, isto moramo biti svjesni da ne postoji idealan izvor energije, idealno čist. Svi su oni više ili manje prljavi i moramo naći što nama najviše odgovara. Moramo biti svjesni ono što Amerikanci kažu, nema besplatnog ručka. Jel? Uvijek negdje moramo nešto malo izgubiti, samo trebamo naći neku ravnotežu. Geofizičari tu mogu pomoći. Recimo, gdje ćete postaviti vjetroelektranu ili solarnu elektranu. Geofizičar, meteorolog, klimatolog će tu pomoći. Geotermalne energije, seizmolog će tu pomoći sa svojim metodama da se to istraži, a između ostalog treba i paziti, postoji mogućnost ponegdje, ako nismo oprezni i ne znamo što radimo dobro, da se induciraju potresi kao što se pri korištenju nafte i plina, tako se i pri korištenju geotermalne energije mogu izazvati inducirani potresi, ali ako znamo što radimo, nećemo imati nikakvih ozbiljnih šteta ili ćemo to minimalizirati. Znači, treba ulagati u to. Mi puno toga ne znamo, treba ulagati u to. Da, evo, zaključili bi sa ovom činjenicom koja bi zaslužila i posebnu emisiju da se diskutira o tome zapravo koliko mi djeci prenesemo u školama, koliko mi toga ne znamo. Jer zapravo ako gledate kurikulume, oni su složeni na način da se prezentiraju znanja i djeca dobe dojam da se sve zna, sve je poznato, što je uopće ne odgovara stvarnosti. Daleko od istine. Da. Evo, pa zahvalio bi na pažnji i nadam se da smo možda izmotivirali ponekog nastavnika, odgajatelja u vrtiću, a i roditelja da potakne djecu da i sudjeluju u ovakvim aktivnostima, da posjeti koji fakultet, instituti, da se upozna direktno čime se znanost bavi. Pa zahvaljujem na sudjelovanju. Zahvaljujem, evo pozivam sve da nam se jave ako su zainteresirani.
Slušali ste Kap znanja. Budite uz nas i doktora Dalibora Para u STEM područjima svakog četvrtka od 16 sati. Emisiju sufinancira Fond za pluralizam elektroničkih medija.